Ovo ti je meeting bar. Tu ti se održavaju sastanci i mijenjaju strategije jedan po tjedan. Čekaj, imate lounge bar, meeting bar, koliko bara ima u news baru? 58. 58? Vidiš opet ovaj aparat za gašenje požara? Vidim. On ti radi na 56 bara, plus ona dva. 58. Vidiš što ti pozivni broj za Venezuelu. Jebe. Ko si ti? A tko si ti? Ja rasturam u pesu. Pa jesi hrabar. Jesam, tri puta. Ja sam zbunjen. Ja igram s pobjednikom. Meni ovo nije ugodno. Čete da odem? Ili ćemo naručiti? Što se ovdje naručuje? Jesi ti primijetio ovaj požarni aparat? Pa jesam, pastor je tu zbog mene. I to bi trebala biti neka fora, jel? Ona zovak i fora. O čem vi pričate? Kažem, ja igram s pobjednikom. E, vidiš, to ti pozivni broj za mecu. Ja igram s pobjednikom. Primijetio ovaj požarni aparat. Vidiš. Okay. Čekaj, ali ja glavam njega ovak ne prijedim. Ili ćemo naručiti?